Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Za kormilom u kojoj gostuje gradonačelnik Kutine Zlatko Babić. Dobar dan i vama. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdravljam gledatelji Mreže TV. Mjesec darivanja i veselja je iza nas i vi ste darivali svoje sugrađane programom Zimskom čarolijom, sada već tradicionalnom manifestacijom u Kutini. Da, evo, zadovoljni smo. Ove godine smo napravili malo iskorak u organizaciji Zimske čarolije. Znači, stvorili smo jedan malo bolji uređaj na novom gradskom trgu, doveli smo klizalište sa pravim ledom, ali i druge popratne sadržaje, tako da su bili za cijelu obitelj, i za djecu i za odrasle, znači od gastronomske ponude do niz predstava za djecu, i završili smo sa revijalnom utakmicom hokeja na ledu. Organizirali smo školu klizanja i pokušali smo to klizanje kao nešto novo uvesti u grad Kutinu. Zadovoljni smo sa posjetom. Posjeta je bila tijekom cijelog vremena trajanja klizališta dosta dobra. Jedino imali smo nekoliko dana što smo vidjeli da su bili malo topli i da je kiša padala, no međutim možemo biti zadovoljni. Čak smo zadovoljni i sa prihodima, bez obzira što smo stavili popularnu cijenu, znači od 10 kuna dnevna ulaznica i 5 kuna najam klizaljka i sezonske karte je bila 200 kuna. Iznenađeni smo bili da je dosta ljudi se odlučilo za sezonsku kartu. I s prihodima smo zadovoljni koliko smo pokrili trošak i planiramo već za sljedeću godinu napraviti korak napred, iskorak, da to bude još nešto zanimljivije, ne samo za moje sugrađane u Kutini, nego i za okolne gradove, tako da Kutina možda bude jedno mjesto gdje ćemo privući tijekom zimskih praznika djecu i starije osobe. Već sada možemo potvrditi da će klizalište biti postavljeno i iduće godine. Da, ja sam to stalno ističeno, su se neki odlučili kupiti klizaljke, a nisu bili sigurni da li će biti iduće godine, da li da investiraju u klizaljke. Ne, rekao, slobodno se investira u klizaljke, jer klizalište će biti još ljepše, još nešto će biti dodatnog sadržaja na samom klizalištu, a i popratnog sadržaja. Ove ste vikend bili u posjetu gradu Vukovaru, gradu s kojim je Kutina imala bliske veze tijekom Domovinskog rata. Poslije se te veze baš i nisu možda najbolje njegovale. Stoga bismo mogli reći da je ovo bio posjet obnove prijateljstva. Evo, obnove prijateljstva. 8 naših mladića iz Kutine sudjelovala je u obrani Vukovara. Nažalost, dvojica su dali svoje živote. Ono najviše što su mogli dati za obranu Vukovara i Lijepe naše. Ne mogu reći da je ta veza do sada bila slaba. Jedan dio naših pripadnika Vukovara, na čemu im ja zahvaljujem, održavaju dosta dobar i intenzivnu vezu sa vukovarskim Iskricama. Branitelji su isto u kontaktu sa braniteljima u Vukovaru. Naše razne udruge, udruge domobrana i braniteljske udruge, redovito odlaze u Vukovar posjetu. No, ono što sam ja primijetio i tamo smo imali razgovor, moji suradnici sa suradnicima gradonačelnika Vukovara i gospodina Penovom, da imamo i prostora za gospodarsku suradnju. Ako se sjetimo da Petrokemija Kutina ima svoju ispostavu u Vukovaru, da Petrokemija je značajan korisnik, odnosno najznačajniji luke Vukovara, a luka Vukovar je bitan gospodarski čimbenik u samom Vukovaru, i gradonačelnik Vukovara želi napraviti isto bez. Na prvom mjestu nam je odavanje pijateta, znači poginulima u Vukovaru, i poklonice tamo, zapaliti svijeću, ali jedan što traži grad Vukovar, što treba isto malo u obnovu gospodarstva, povećati zaposlenost u ovom dijelu, a tu Kutina sigurno može pružiti puno i sa svojim iskustvom, kako se dolazi do poduzetničkih zona, kako se poduzetničke zone popunjuju, a i naši gospodarstvenici bi mogli ostvariti tu vezu sa Vukovarom. Tako da je te na obostrano zadovoljstvo napravljen jedan plan buduće suradnje između Kutine i Vukovara, kojeg ćemo mi provući kroz naša gradska vijeća, i mislim da će to osigurati za jednu budućnost da Kutina bude grad prijatelj sa gradom Vukovarom, a mislim da to će biti svi od toga. Da kažem, prijateljstvo je uvijek nešto gdje trebaš nešto dati od sebe, pružiti, a građani Kutine, ako nekome žele nešto dati od sebe, pružiti, to žele Vukovaru. Perjanici kutinskog gospodarstva Petrokemiji INA je jučer obustavila isporuku prirodnog plina, no proizvodnja nije upitna. Kakva su vaša saznanja o tome?
Uvijek je teško pričati u ovakvim situacijama, posebno kada je to u zimskom periodu, kada dolazi do, da kažem, međusobnog dopisivanja u svezi prekida isporuke plina. I tu se situacija mijenja iz sata u sata, znači ne iz dana u dan, nego iz sata u sat. Tako da, ali ono što u globalno možemo vjerovati da uz ovu upravu koja je sposobna, uz nadzorni odbor koji ima izuzetno dobar kontakt i spona je sa upravom i sa ministarstvom, resornim ministarstvom, u sindikat koji eto uvijek će donijeti, donosi razumne odluke i zna kada treba dati nekome podršku, da će sigurno se naći pravo rješenje za Petrokemiju. Trenutno istina da dobivamo plin za Petrokemiju od jednog dobavljača, od PPD-a, što treba uzeti u obzir. Ovo nije prvi puta da PPD izlazi u susret Petrokemiji i što se tiče plaćanja, a i što se tiče potrebnih količina plina, i to sigurno Petrokemija cijeni. Nadamo se da će se sa INOM napraviti dogovori. U budućnosti mislim da su bili sastanci na najvišoj razini jučer i u planu su za sutra, tako da očekujemo da će taj problem biti riješen. Ja, i sve to možda se treba promatrati u duhu ove dokapitalizacije Petrokemije, odnosno pronalaska strateškog partnera, tako da je trenutno možda Petrokemija eto u težoj financijskoj situaciji. Očekuje se dolazak novih strateških partnera, to bi trebalo biti riješeno. Svima je u interesu da se to riješi čim prije. No međutim, Petrokemija je veliki kompleks industrijski i dolazak strateškog partnera jasno da zahtjeva puno razgovora, puno pregovora na relaciji tog budućeg potencijalnog strateškog partnera i uprave Petrokemije, a i na relaciji sa resornim ministarstvima. Tako da ti dogovori traju. Jasno da ono što za sada što ja imam informaciju, da nije upitan budući rad Petrokemije. Znači, ni dolaskom novih strateških partnera, nije upitna proizvodnja u Petrokemiji, nije upitan količina proizvoda, znači kapacitet rada pojedinih postrojenja, a i ono što je najvažnije, da ne bi trebala biti upitna zaposlenost. Na samom kraju prošle godine potpisan je aneks kolektivnog ugovora za zaposlenike gradske uprave i gradskih ustanova. Njime su povećane plaće, no još uvijek nisu dostignuta prava iz temeljnog kolektivnog ugovora iz 2009. godine. Da, tako je. Temeljni kolektivni ugovor koji je iz 2009. godine, nažalost, ne možemo ta prava još ni sada, nemamo uvjete da dostignemo, što je meni žao. No međutim, napravili smo jedan iskorak da onaj vrijednost koeficijenta koja je bila 2261 kuna, 2261 kunu, mi smo podigli na 2300 kuna i imamo dogovor sa sindikatima da ćemo to napraviti sljedeće godine za tih nekih 40 kuna vrijednost koeficijenta i onda bi znači na naredne tri godine došli do razine koliko je to predviđeno sa kolektivnim ugovorom. Vrijednost koeficijenata koja odnosi se i na grad Kutinu i na ustanove je i te plaće su stvarno ispod razine one koje sam i ja očekivao da ću tamo zateći, ali nažalost situacija sa proračunom je sada takva i ovaj mali pomak prema većoj vrijednosti boda je izuzetno mala. To je u biti 1,5%. Kad se gledaš koliko je rađeno na državnoj upravi, tako to nije značajno povećanje. Ja sam toga svjestan, ali u ovom trenutku, s obzirom kako sam proračun zatekao 2017. godinu situaciju, s obzirom ulaganja koja spremamo se sada realizirati u ovoj 2018. godini, mislim da je to više nego dovoljno. Na posljednjoj sjednici Gradskog vijeća grada Kutine odlučeno je da će se održati tematska sjednica posvećena Eko Moslavini. Što se događa s ovom tvrtkom? Najveći problem s kojim smo se zatekli kao ovdje sada kao gradonačelnik grada Kutine je naše poduzeće Eko Moslavina. Ono se bavi sa zbrinjavanjem otpada. Nešto što je tu narušena je prvenstveno i financijska slika tog, znači poslovanje Eko Moslavine, u smislu da ako ne zbrinjavamo otpad sa vanjskog obuhvata, znači od drugih jedinica lokalne samouprave i drugih gradova,
Nama za financiranje tog društva fali na mjesečnoj razini 250 tisuća kuna, znači nije u društvo ima veće, za toliko ima veće rasode nego prihode. Tako da smo prisiljeni dalje zbrinjavati otpad sa vanjskog obuhvata. Ali problem je što je kapacitet naše deponije već narušen. Ja ću samo za usporedbu reći da znači jedinice lokalne samouprave Kutina, Popovača, Velika Ludina godišnje na našu komunalnu deponiju zbrinu oko 7 tisuća tona, dok smo iz vanjskog obuhvata u posljednje 3 godine zbrinuli oko 100 tisuća tona. S time smo doveli deponiju u situaciju da ona pri kraju svog kapaciteta, mi moramo čuvati za naše jedinice lokalne samouprave kapacitet. Na kraju krajeva ono nije izvršeno ono što je planirano da se napravi regionalni centar zbrinjavanja. Mi ćemo i dalje morati biti prisiljeni koristiti našu deponiju komunalnog otpada. I dovedeni smo u jednu situaciju da jednostavno financiranje tog društva je neodrživo. Angažirali smo jednu tvrtku koja bi nam trebala dati preporuku kako to riješiti i koja bi se mogao iznaći rješenje tih problema, a da ostane broj zaposlenih koji je i da zadovoljimo potrebe i na kraju krajeva da po mogućnosti ne povećavamo naknadu za zbrinjavanje otpada od naših građana. Što ćemo teško to sve troje zadovoljiti, ali probat ćemo to napraviti na najbezbolniji način. Ja moram priznat da ovo što je napravljeno u posljednje 3 godine u društvu Eko Moslavina, to je jedan od većih problema koji je napravljen u gradu Kutini u posljednjih godinama otkad ja znam, a prisutan sam u nekako u tom životu grada Kutine kao gradski vijećnik. 4 mandata sam bio, ovakav problem nismo imali. Niti ovakav problem je netko uspio do sada napraviti kao direktor i kao neko ko vodi taj tog naše poduzeće Eko Moslavina. Očekujete li možda pomoć ministarstva? Pa teško je očekivati pomoć ministarstva u takvoj situaciji, jer ovo je poduzeće koje je u vlasništvu znači 3 jedinice lokalne samouprave koji moraju sami voditi o tome brigu. Znači praktički pomoć ministarstva nije realno očekivati i mislim da ćemo mi probati sami iznaći rješenje problema. Evo sama situacija koja je dovedena da neposredno nego što smo postao ja gradonačelnik, znači kad sam već postao, bez suglasnosti gradskog vijeća, bivši direktor je kupio kamione u vrijednosti preko 4 milijuna kuna, 4,5 na lizik i financijski opteretio to poduzeće koje je ovako u teškoj financijskoj situaciji. To je apsurd, ne možete vjerovati da je tako nešto napravljeno. Jedan od novih projekata kojim se želi potaknuti razvoj gospodarstva u Kutini je i projekt poduzetničkog inkubatora Punka koji bi trebao zaživjeti za godinu dana. Da, mi smo poduzetnički inkubator dobili znači kao za sufinanciranje od Ministarstva regionalnog razvoja i od fonda, EU fondova. Ulaganje u taj poduzetnički inkubator je na razini 6 milijuna kuna. On će biti u zgradi koja sad mi zovemo Kutini bivši komitet ili kockica, tako da ide u preuređenje, krećemo za neki 2 mjeseca. Tu bi pripremili znači prostor, praktički recimo predviđeno je za neki 5 prostora za buduće poduzetnike gdje bi mi omogućili njihov početak bavljenja poduzetništvom na način da bi im osigurali prostor, informatičku opremu, prateći sadržaj, tamo bi bila naša razvojna agencija MRAV, tako da bi imali i stručnu pomoć, svu podršku, salu za sastanke i niz drugih sadržaja koji su bitni kada i važni kada neko od mladih poduzetnika ima neku ideju za novi posao. U gradu puno radite na razvijanju gospodarstva. Poduzetnička zona 1 i poduzetnička zona 2 u potpunosti su popunjene, a trenutno radite na razvijanju industrijsko-logističke zone. Evo, poduzetnička zona 2 proširili smo još na jednu parcelu koja će se moći staviti na raspolaganje. Sada planiramo još jednu parcelu dovesti u funkciju. Jasno da tu trebamo napraviti potrebnu komunalnu infrastrukturu, cesta, voda, struja i tako dalje. To nam je dio sljedećih aktivnosti. Ono što smo izuzetno sretni što u poduzetničku zonu 2 na onaj zgradu i prostor Enikona dolazi firma Ziegler, tako da će
prvenstveno taj dio i taj prostor biti u funkciji, a i firma Ziegler ima velike ambicije i već sada dio naših Kutinčana i iz okolice jasno zaposlilo se u toj firmi Ziegler i ide na obuku u Zagreb jer bi se dio proizvodnog programa Zieglera izmjestio u Kutinu. Mi ćemo evo prema firmi Ziegler biti kao grad Kutina maksimalno otvoreni i susretljivi da oni prošire tu svoju proizvodnju u Kutini, jer mislimo da je Kutina puno im bolja lokacija nego Zagreb, pa opet smo evo tu nekako blizu. S druge strane, radimo na onom dijelu na ulazu u grad Kutinu s desne strane u blizini bivšeg naselja Krč, industrijsku logističku zonu u koju ulažemo, znači praktički dosta trenutno i sredstva i energije. Ona se prostire na 120 hektara, to su prostori koji su isparcelizirani, koji imaju potpuno uređene sve ovoga dokumentaciju, znači što se tiče industrije ovoga prostornih planova, detaljnog urbanističkog plana. Sada se radi pristupna cesta, investitor su Hrvatske ceste i to je vrijednost oko 17 milijuna kuna. Ta cesta bi trebala biti gotova u 6. mjesecu. Kada bude ta cesta gotova, to će biti prva osnova da možemo to ponuditi potencijalnim investitorima. Tu se ne zavaravamo. Danas u Hrvatskoj nije lako dovesti investitore u nekakve poduzetničke ili industrijske zone, jer tih zona ima jako puno. Ali ono što je Kutina ima nešto ipak drugačije u odnosu na sve gradove Hrvatske, a to da imamo sve preduvjete za jednu jaku industrijsku zonu, a to nije samo pored dobra povezanost, znači blizu autocesta, tu imamo i blizu teretni kolodvor, znači prugu, špediciju, vezu i prema graničnici Mađarskoj, odnosno dalje na Mađarsku. Imamo vezu da imamo električnu energiju svih razina po snazi, znači smo vezani na Petrokemiju. Imamo postojeću naše gospodarstvenike koji mogu ponuditi svu prateću djelatnost eventualnom budućem ulagaču. Imamo MMS Kutina, znači plinsku stanicu. Imamo odvodne kanale za otpadne vode, što je isto dosta jedno značenje. Znači, mi ovo što nudimo, to je industrijska logistička zona gdje može neko doći na već da je okružen sa industrijom. A on kada dolazi na takvo područje, onda tu puno lakše gradi neku novu industrijsku granu. Ostvario sam kontakte i sa svim u ministarstvima i sa agencijom za investicije i sa pojedinim ljudima koji se bave lobiranjem da dovedu pojedine strateške partnere, investitore i to je ono nešto čime ćemo se najviše baviti u naredne 2-3 godine u Kutini. 114 milijuna i 600 tisuća kuna vrijednost je proračuna grada Kutine za 2018. godinu, pa što on donosi građanima Kutine? On je daleko veći od realnog proračuna, no međutim on je veći zbog investicija koje smo planirali u ovoj godini i veći dio tih investicija realiziran će biti sufinanciranjem EU fondova. Jasno da jedan dio sredstava ćemo i mi morati kao grad Kutina sufinancirati. Idemo u 5 objekata na području Kutine u energetsku obnovu, znači to su 3 škole i 1 vrtić. To ako gledamo da cijela županija ide na 7, mi idemo na 5. To je izuzetno zahtjevan posao. Zadovoljan sam što su postupak javne nabave evo u tijeku i gotov je i povoljno je završen. Znači da cijene koje smo dobili natječajem na javnoj nabavi su u granicama, znači one koje smo planirali, tako da nam projekat neće biti izložen dodatnim financiranjem. Sada je samo ono, imamo sada je ovaj rok žalbeni, znači od 15 dana. Očekujemo da ćemo u 3. mjesecu potpisati ugovore sa izvođačima radova i započeti sa tim radovima. Mi smo procijenili da ta energetska obnova, posebno škola, trebamo započeti odmah, sad čim ranije, tako da obuhvatimo radovima čim veći ovaj period ljeta. Kad su praznici, da omogućimo da škola i sljedeća školska godina se nesmetano odvijaju. Biće tu možda određeni manji problema koje nadamo se da ćemo premostiti i da ćemo izvođače radova uvjeriti da je to jedan ozbiljnost posla koja se mora držati rokova, napraviti to na vrijeme. Vrijednost zajedno sa poduzetničkim inkubatorom, to je 16 milijuna kuna gdje se ulaže u obnovu tih zgrada u Kutini. Tako da smo ponosni na taj posao.
U tijeku su izmjene i dopune generalnog urbanističkog plana grada Kutine. Građani su svoje prijedloge mogli poslati do 30. studenog. U kojoj su fazi trenutno izmjene? Za ove izmjene održali smo i tisku konferenciju, ne zato da se mi pohvalimo da idemo u izmjene, da čim više dođe to do građana, da oni mogu znati da su postoje određeni rokovi do kad trebaju predati svoje prijedloge, jer onda se dovedemo u situaciju da netko ima nešto, možda bi radio, investirao, a to mu nije po detaljnom urbanističkom planu, pa mora čekati 2 godine da dođe do izmjena. Imamo preko 40 prijedloga. Oni će obuhvatiti sve one želje naših poduzetnika za proširenje svojih djelatnosti. Tako da s te strane mislimo da će to biti pravovremeno gotovo. Najveći, evo, jedan poduzetnik se planira zaraditi jedan trgovačko-stambeni kompleks na području bivšeg kafebara Trpko, znači preko puta Selka, znači na onom čošku, tako da će to biti nešto novo što će se raditi u Kutini, pored niz ovih manjih izmjena. Jedno od vaših predizbornih obećanja bilo je i osiguravanje besplatnih udžbenika za učenike osnovnih škola. Pa kako stojite s tim projektom? Onaj naš program gospodarska obnova, ja sam uvijek i prije izbora naglašavao, znači glavni naglasak je na novom gospodarstvu. Evo sad i Selk najavljuje dolazak nove proizvodnje tijekom možda u 5. ili 6. mjesecu u Kutinu, znači prebacivanje iz Češke. Ja se nadam da će to uspjeti. I mi u Kutini imamo sve veći problem da nema radne snage. Znači radne snage za određene kvalifikacije, za određene potrebe i taj nedostatak radne snage. Na to su mi upozorili već i firma Ziegler i Selk i tako dalje. Ja stalno pričam kako ću nešto ovdje napraviti i dovesti investitora, ali nema tko radi. Znači praktički smo već u nekakvoj fazi da moramo u Kutini gledati kako ćemo napraviti neku doktrinu gdje će netko dolaziti izvana u Kutinu, gdje ćemo ga stambeno zbrinuti da bi radio u Kutini. Pored niz obećanja koji se nalaze u tom našem programu gospodarske obnove, nalaze se one koji se odnosi na nekakav društveni život, kulturni život i na poboljšanje standarda i mladih obitelji i naših umirovljenika. No, ovaj proračun koji sam ja zatekao, evo, nisam mogao izvršiti jedno obećanje i ja se ovom prilikom izvinjavam našim umirovljenicima. Obećana mi je božićnica od, ne znam, ako je određena, ako su izuzetno nisko primanje, imaju mirovine od 100 kuna, no međutim, u prošloj godini u proračunu koji sam ja zatekao nije bilo tih mogućnosti zato što je to bio predizborni proračun, novac je potrošen već kad sam ja došao u grad Kutinu i ja ga nisam mogao nadomjestiti. Ono što smo ipak htjeli da održimo predizborno obećanje, a to su besplatni udžbenici, i to smo održali, da imamo besplatne udžbenike za prvi razred osnovne škole, tako smo i rekli prije izbora, a sada nas očekuje, znači, realizacija projekta da imamo besplatne udžbenike za sve razrede osnovne škole. Znači, jedino što me malo je sada iznenadilo da ne ide se u izmjenu programa udžbenika ove godine, nego sljedeće školske godine, a planirano je biti, prvotno bilo da će biti za ovu sljedeću školsku godinu, tako da bi taj novi program bio 4 godine, što bi nama omogućilo realizaciju. Ali bez obzira ako ne ide se u programu, mi ćemo osigurati besplatne udžbenike za sve razrede osnovne škole. Ima jedna još dosta ružna stvar od nakladnika, što oni sada su sve više gradova nudi besplatne udžbenike, a onda oni to rade na principu da više nije udžbenik kao nekako smo mišli u školi. Imate udžbenik i radnu bilježnicu. E sad oni pretvaraju da je udžbenik i radna bilježnica da su jedno te isto, tako da se to ne može ponovo iskoristiti, odnosno da moraju roditelji kupovati svake godine novo. Nadam se da će ipak, evo, ministarstvo utjecati na nakladnike da se razdvoje udžbenici i radne bilježnice, jer mi bi sufinancirali udžbenike koji bi se onda prenosili na nove učenike. Gradonačelniče Babiću, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Ostanite uz program Mreže TV. Lijepi pozdrav.